Znači za Polikliniku Arena saznala sam putem društvenih mreža i odlučila sam se pa najviše zbog blizine poliklinike. Moj prvi dojam klinike nakon što sam završila sa pregledom definitivno bi istakla povjerenje i baš znači doktor je, nemam riječi kako bi ga opisala, znači definitivno povjerenje na prvom mjestu i odnosno se odlučila da ću sve raditi. Radila sam krunice na prednja 4 zuba i bilo je u 4 dolazaka. Prvu stvar koju sam napravila nakon što sam izašla odavde sa završenim radom, došla sam doma i nisam mogla prestati gledati u svoje zube. Definitivno iskrena preporuka za kompletno osoblje, od recepcije, od doktora Đodana, od tehničara Jurice koji je stvarno imao puno posla i zahvaljujem se svima na strpljenju i svima vam toplo preporučam Polikliniku Arena.